Srdačan pozdrav, dobrodošli na stadion Gradski vrt, na našu redovitu preskonferenciju, znači uoči velikog derbija 25. kola Hrvatske nogometne lige između našega Osijeka i momčadi zagrebačkog Dinama. Ova se utakmica, kao što svi znate, igra u nedjelju s početkom u 18 sati na našem stadionu. Zadovoljstvo mi je pozdraviti šefa stručnog stožera Nenada Bjelicu i jednoga od naših najstandardnijih prvotimaca, vratara Ivicu Ivušića. Isto tako i sve one koji nas prate u izravnom prijenosu i kao i svi mi jedva čekaju, s nestrpljenjem iščekuju ovu nedjeljnu utakmicu u Gradskom vrtu. Nenade, izvoli. Hvala Mihalje, pozdrav svima. Pa ekipa očekuje u najboljem mogućem raspoloženju utakmicu nakon tri pobjede u nizu i oporavkom nekih igrača, odnosno određenih kazni neigranja zbog žutih kartona. Prilično smo se kompletirali, u ovom trenutku imamo 24 igrača i 3 vratara na dispoziciji, stvarno imam luksuz izbora, svi su spremni, željni igre, kažem, najbolja moguća atmosfera. Nadamo se da ćemo to sve skupa u nedjelju i na terenu pokazati. Igramo protiv jednog renomiranog protivnika, kvalitetno, kojem čestitamo na pobjedi, jučerašnjoj velikoj pobjedi protiv jedne velike momčadi. Generalno im čestitamo na dobrim rezultatima u Europi i kako su predstavljali hrvatski nogomet već četvrtu sezonu u nizu. Međutim, vjerujemo u sebe, vjerujemo u našu kvalitetu, vjerujemo u našu energiju dobru, vjerujemo u svakog pojedinca, naravno vjerujemo da ćemo uz potporu naših navijača doći do vrijedna tri boda. Ivica, što se slučionice tiče, evo, upravo si praktički iz nje izašao nakon današnjeg treninga, kakva je atmosfera iz tvog kuta? Pa, atmosfera je stvarno fantastična, imamo tri vezane pobjede i stvarno vjerujemo u sebe maksimalno. Osjetimo i tu euforiju od strane naših navijača i osjetimo tu pozitivu i sigurni smo da ćemo to prenijeti na terenu u pozitivnom smislu. Dobro, uvodno je to sasvim dovoljno. Idemo na pitanja. Kolege, izvolite. Gradimir Đukarić, Sportske novosti, pa Dario Andraković, Televizije Slavonije i Baranje. Treneru, evo sad ste napokon dobili ono što ste i željeli navijaču tu. Podigao se grad, već tako. Drago nam je zbog toga. Drago nam je da se tražila karta više i sigurno da nije to samo zbog toga što dolazi Dinamo, nego i zbog toga što je Osijek konkurentan, opasan svima, ozbiljan u nastojanjima da bude na kraju najbolji. Imali smo mi potporu naših navijača uvijek, svih onih koji su bili na stadionu. Evo, sada se ona povećava brojčano i nadam se da će od tih 6.500 navijača velika većina biti naši navijači i da će nas nositi do pobjede. Dario? Na svježinu već u odnosu na Dinamo, koliko je momčad spremna ponoviti agresiju pristupu u utakmici s Rijekom koja je bila svih 90 minuta, znači odnosno i da ne bude nekog prevelikog rizika prema Dinamo? Spremni smo, mislim, dobro smo trenirali ovaj tjedan, pripremili smo se dobro za utakmicu, imali smo, kažem, jednu prijateljsku utakmicu za igrače koji su manje nastupali u zadnje vrijeme, isto tako Mile Škorić i Ivan Fiolić koji su zbog kartona ili bolesti odrađivali, nisu bili u zadnjoj utakmici. Svi su dobili svoje minute, ovi ostali su naporno radili, spremni smo i fizički i mentalno i vjerujem da ćemo to pokazati u nedjelju. Dalibor Kasač, Osječka TV. Koliko je spreman i može li se očekivati Lovića od prve minute? Pa odradio je praktički od utorka sve treninge sa ekipom, u ponedjeljak prvi trening, pa nismo htjeli ga odmah u ekipni trening staviti, odradio individualno, kažem, od utorka je radio sve sa ostalim dijelom momčadi koja je trenirala, nije nastupio utorak jer nismo htjeli ulaziti u bilo kakav rizik da nastupi još nespreman, a sigurno da ga se može očekivati od prve minute.
Nikola Patković, Jutarnji list. Bili ste trajali imamo, bili ste ranije u drugim klubovima koji su igrali evropske utakmice i u ovim fazama natjecanja. Koliko vam to iskustvo i poznavanje momčadi iz Dinama i trenutke u kojem se oni nalaze s obzirom na situaciju na posljednje rezultate u utakmicu sa Sevillom, koliko vama to iskustvo nekako njihovog, ajmo reći, mentalnog stanja može koristiti u pripremi utakmice za vašu momčad, da im ukažete na nekakve stvari, da to bude sa vaše strane onako kako vi želite? Pa dobro. Dvije godine sam bio u tom ritmu utakmice i naravno da to nije lagano se nositi sa njim. Mi isključivo vodimo brigu o samim sebi. Znamo naravno kvalitete Dinama, međutim ne opterećujemo momčad sa tim, nego pokušavamo samo da se igrači fokusiraju na svoju kvalitetu i na svoje zadatke na terenu. Naravno da je na drugoj strani jedan kvalitetan protivnik i protiv takvog protivnika morate biti stvarno 90 minuta na 100%-tnom učinku. Dinamo je jučer pokazao protiv Sevilje da se može protiv kvalitetnije ekipe pobijediti. Zašto mi to ne bi pokazali u nedjelju? Možemo dalje s pitanjima. Dario? Ivice, koliko zapravo je izazov veliki u nedjelju, jer ti si pokazao više puta da voliš takve velike utakmice kad si za hrvatsku reprezentaciju nastupao i u derbima si odličan bio, znači je bio još uspješno odrađen posao? Pa vjerujem prvo u ekipu, vjerujem da ćemo kao momčad odraditi sve da do te pobjede dođe. Stvarno, kao što sam naglasio, atmosfera je stvarno odlična i svi vjerujemo da možemo odigrati čvrstu utakmicu i da na kraju može biti pozitivan ishod te utakmice po nas. Tako da, naravno da vjerujem i u sebe. Idemo dalje s pitanjima. Dalibor Keller, Glas Slavonije. To će biti ključ od te utakmice. Da li zaustaviti Mišića koji je očito njihov mozak igre, tako da kažem, obzirom da nema Ademije i Ganušeca, puno će se vjerojatno oko njega vrtiti. Da li si nešto pripremio za to ili se nisi fokusirao samo na njega, naravno? Ako god istrči u Dinamovom dresu je opasan i kvalitetan. Ja ne bih isključio mogućnost da još Ademi Ivanušec nastupe u nedjeljnoj utakmici. Mislim da Dinamo radi na tome da ih oporavi za utakmicu. Da li će ulaziti u rizik ili ne, to je njihova stvar. Mi kogod bude na terenu, od naših igrača pokušat ćemo se suprotstaviti maksimalno agresivno i ukoliko zadržimo tu agresivnost i koncentraciju 90 minuta, onda su nam šanse za pobjedom velike. Dalibor? Za trenera pitanje, u stvari, vjerojatno ste fokusirani samo na svoju momčad, ali sad kad se dotičemo Dinamovih igrača, čini se neka velika analiza da je Petković zapravo, kad ste ga vi vodili, bio u top formi i došli do reprezentacije, znali ste nekako s njim kombinirati travnjak i tribinu i sve skupa, da je sve poslije toga njegov neki blagi ili sad već slobodni pad njegove igre. Dobro, mislim da Bruno ima dobrih utakmica i poslije mene, po prošle sezone, europske utakmice, one utakmice Krasnodar, mislim da je on to sam pobjedio, tako da on je vrlo kvalitetan igrač i vrlo kvalitetna osoba i naravno da s takvim igračima moraš imati onako malo drugačiji odnos. Ja sam puno puta rekao da se vrijedilo potruditi zbog Brune, zbog svega onog što je Bruno dao i Dinamo, a što je dao i hrvatskoj reprezentaciji i nadam se da će biti u budućnosti uspješan, da će biti u hrvatskom nogometu jedna bitan igrač za našu reprezentaciju. Evo, ja mu to želim od srca i on to zna. U kontaktu sam sa njim i stvarno mu želim sve najbolje. Naravno da se nadamo da ćemo biti bolji od njega i bolji od Dinama u nedjelju, ali u budućnosti sve najbolje mu želim. Dario? Ja ne znam da nemojte pričati o suđenju i sucima, koliko ste igračima davali pozornost na to da, i naravno bit će teško kontrolirati se tijekom utakmice u svu želju, emociju, da pripaze i na prekršaj, na nekakve nesmotrene ruke, to bi sve moglo usmjeriti utakmicu u nekom drugom smjeru, koliko vjerujete da će biti sve uregulirano po tom pitanju? Ma ne, uopće o tome ne pričamo. Maksimalno smo fokusirani na svoje zadatke i da svoje zadatke izvršimo na terenu
maksimalno korektno. Uopće ne pričamo o tome, time uopće ne želim gubiti energiju na to. Treba će nam jako puno energije da bi bili perfektni u takvoj utakmici u kojoj će nam perfekcija biti potrebna. Sada, ako počnemo gubiti energiju na ovo, na ono, mislim da je to nepotrebno. I mislim da je ekipa maksimalno fokusirana i da će biti to 90 minuta utakmice. Nikola? Za Kiniku pitanje. Ove nastavku sezone imate puno više posla nego što ste imali u onom prvom dijelu sezone dok ste realni prije ozljede. Puno manje situacija je bilo u kojima su suparnici dolazili pred vaša vrata, ugrožavali se i tako dalje. Da vas to ekipa sad malo testira, malo da se podignete vi u formi na tu drugu pauzu ili pretpostavljam da biste voljeli da u nedjelju baš nemate toliko posla kao što ste imali recimo u Puli ili protiv Belupa? Da, pa ja to tako ne vidim. Igrali smo utakmicu ovdje protiv Rijeke pa smo pokazali da nismo im pustili stvarno ni jednu jedinu šansu kroz cijelu utakmicu. Tako da ove dvije, tri utakmice smo možda malo više dopustili, ali mislim da je to samo bio takav trenutak i siguran sam da već evo u nedjelju će to izgledat onako kako su svi inače i navikli da to izgleda i to je to, nemam više šta za reći. Imamo li novih pitanja? Marin Bilančić. Evo za trenera pitanje, sudjelovali ste na početku HNL-a prve utakmice, sada će nekako 2000 utakmica za NKOS. Da, pa baš sam se danas prisjećao te utakmice u Đakovu. Golom Roberta Špehara smo pobjedili Zagreb i bili smo onako u egzodusu i igrali u Đakovu, Miholjcu, Požeg i Kutjevu. Tako da je to jedna lijepa i značajna pobjeda u Osijekovoj povijesti. Nadam se da će i ova 1000 biti isto tako značajna i da ćemo je se rado prisjećati kad bude 2000. Teško da ću ja biti na klupi kad bude 2000. Ko zna? Nadam se da ću unuke šetati.